evo 8 mjeseci nakon Pariza i mog nastupa na Olimpijskim igrama. I dosta teško tog cijelog puta između Pariza i ovog prvog svjetskog kupa u ovom dijelu sezone, svjetskog kupa našeg u Osijeku. Imao sam 2 dosta teže ozljede koje sam, evo, ajmo reći, na neki način uspio sanirati. Cilj ovog natjecanja je uživati samo u nastupu, ne očekujem previše od sebe, iskreno očekujem jedino da uživam. Neće biti ni malo lagano s obzirom da nam je ove godine došlo 36 zemalja, preko 160 gimnastičara, evo kako meni, tako ni mojim kolegama iz reprezentacije neće biti malo lagano na njihovim spravama, s obzirom da su nam manje više svi finalisti sa svih sprava došli tu kod nas u Osijek, ali evo naravno mi ćemo dati sve od sebe, odraditi svoje najbolje izvedbe i boriti se za ulaske u finala i nadamo se za poslije.